Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Bijelo polje Mostar osnovani smo 18. ožujka 2022. godine u župnoj dvorani u Bijelom polju, kad se na poziv našega župnika Donrajka okupilo 50 mladića i djevojaka iz župe. I taj je broj uz male izmjene ostao nepromijenjen. Društvo je sastavni dio župe Potoci Bijelo polje, a okuplja isključivo mladiće i djevojke Bjelopoljske župe. Brojimo dakle 50 članova. Društvo njeguje, pjeva, pleše, svira, igra i promovira pjesme i običaje Hrvata Bjelopoljskog kraja. U društvu postoje razne sekcije. Nastupali smo do sada 40-ak puta u domovini i po svijetu. Prošle smo godine nastupili na Đakovačkim vezovima, a ove godine u Velsu, Austrija. Skupa s našim župnikom domaćini smo ovoga kulturnog susreta. Večeras ćemo se ovdje u našem Bijelom polju predstaviti bećarcima, miješanim i muškim, pjesmom, pletenim kolom i muškim trojancem. Poslušajte nas, hvala. Kraja.